a suvremena strujanja u filozofiji pokazali su u kojoj mjeri Nietzsche naš suvremenik. Nietzsche nam je pokazao da su problemi o kojima je on pisao zbiljski problemi suvremenog društva, poput nihilizma, prevrednovanja svih vrijednosti, istine kao iluzije i nestanka subjektivnosti. O misaonom nasljeđu Friedricha Nietzschea u današnjoj emisiji razgovaramo sa vrsnim poznavateljem njegova djela, profesorom dr. Damirom Barbarićem sa Instituta za filozofiju u Zagrebu, znanstvenim savjetnikom i gostujućim profesorom na brojnim europskim sveučilištima. Profesor Barbarić, lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju. Najljepše zahvaljujem na pozivu, raduje me. Jedan od povoda za ovaj razgovor je vaša nova knjiga Veliki prsten bivanja, koji imamo ovdje na stolu. On je svojevrsni uvod u Nietzscheovu misao. Međutim, Nietzscheovom filozofijom vi se studiozno bavite već nekoliko desetljeća. Autor ste i priređivač brojnih knjiga, studija, zbornika, kako u Hrvatskoj, tako i u inozemstvu. Ja bih ovdje samo spomenuo neke. Prije 10 godina uredili ste zbornik Nietzscheovo nasljeđe, koji je izdan u Matici Hrvatskoj. Prije par godina izašla je knjiga Zbližavanja, to je zbornik povodom vam u čast povodom 60. obljetnice života. Nadalje, tu je i knjiga koju ste objavili prije nekoliko godina u Njemačkoj, Im Angesicht des Unendlichen, zur Metaphysik Kritik Nietzsche, u Würzburgu. Dakle, to su neka od recentnih izdanja. Međutim, zanima me što vas je u samom početku bavljenja Nietzscheom posve osobno najviše privuklo u njegovoj filozofiji. Naime, postoji dobar dio filozofa, ali oni koji nisu filozofi, koje je Nietzschea zapravo filozofiju, njegovu misao su doživjeli kao neku vrstu božanske grmljavine. Dakle, kako je to bilo sa vama kad ste se krenuli baviti Nietzscheom prije dugi niz desetljeća? Pa ako dopustite, najprije bih rekao da cijeneći to da je povod ovog razgovora ova knjižica nedavno izašla u Matici Hrvatskoj, koja ima podnaslov Uvod u Nietzscheovu misao, uz sav respekt spram odabira i prigode, važno mi je samo ukratko naglasiti da pokušavam ne biti specijalist za Nietzschea. Danas je već manje više takozvana specijalizacija i u filozofiji do te mjere postala samo razumljivom da kad neko se pojavi na više simpozija o jednom misliocu, u ovom slučaju Nietzscheu, ili napiše jednu ili dvije knjige, da ga se automatski svrstava među one koji su stručnjaci za Nietzschea i na taj način se signalizira da je to najadekvatniji način rada u filozofiji, da neko privučen jednim misliocem odabere njega i onda, da tako kažem, se čvrsto drži upravo usidren u području bavljenja tim misliocem. Ja sam nekako dosta tradicionalnog stava što se toga tiče. Meni se čini da filozofija mora se baviti, koliko god to zvučalo neobično i čak banalno, svime. Naravno, koncentrirana na ono bitno u svemu. Utoliko jednako toliko intenzivno se ja, na primjer, bavim Platonom ili Heideggerom, Leibnizom, Schellingom i pokušavam u svakom od tih slučajeva, koliko god je moguće, temeljito istraživati cjelinu tog dijela i relevantnu literaturu i recepciju i uzajamne odnose, ali nikad se ne, koliko je moguće, ne fiksirati i ostati stručnjakom baš za jednog od spomenutih ili nekih drugih. To je tako jedna uvodna napomena koja mislim da ima smisla, jer ujedno indirektno barem govorim o tome kako razumijem filozofiju. Što se tiče ovoga vašega pitanja,
Drago mi je da je postavljeno, to je pitanje koje dijelom je i osobno, ja mislim u principu da osobni diskurs ne treba prevladavati u našem razgovoru i tako ste i vi sigurno koncipirali, ali možda nije neumjesno da na početku razgovora kažem nešto što se dijelom tiče baš mene, da tako kažem, u biografijskom aspektu. Nietzsche, možda neobično, ali Nietzsche nije onaj koji me je, da tako kažem, prvi pogodio i protresao u dno duše, iako se Nietzscheom bavim, dakle, već dobrih 40 godina gotovo neprekidno. Negdje u vrijeme odlučivanja da ću upisati studij filozofije, dakle pri kraju gimnazije, oni koji su me na taj način pogodili su bili prvenstveno Platon i Friedrich Hölderlin. Nietzsche nešto kasnije. Već sam bio student, ako dopustite vrlo kratko reminiscenciju, i meni je ona još uvijek ostala živa u pamćenju i doživljaju, negdje pred odlazak sa ferija na nastavak studija u Zagreb, treći semestar. Na Braču sam, nakon dužeg okljevanja, se prihvatio čitanja Nietzscheova Zaratustre. I doživljaj je bio krajnje ambivalentan. Bio sam, a kako i ne bi bio, duboko fasciniran, a ujedno sam bio na neki neobičan način čak i odbijen. Retorička snaga, poetska snaga tog teksta je bila takva da sam imao osjećaj da koliko god privučen bio onim što sam slutio da kao sadržaj leži u tim riječima, da mi neće nikad uspjeti dokučiti niti približno pravi smisao. Gotovo godinu dana nisam poslije tu knjigu više u ruke mogao uzeti, međutim, ona me prati do današnjeg dana. Ja sam u svojim nastavnoj djelatnosti vrlo rijetko, ja mislim gotovo nikad, ponavljao neke teme ili neke mislioce u predavanjima ili seminarima, ali upravo je Nietzsche, i to Alzo Sprach tako je govorio Zaratustra, jedan jedini izuzetak. O Nietzscheu sam predavao i seminare držao tri puta u velikim razmacima, doduše prvi put prije 25 godina u Beču i onda u Zagrebu u dva navrata. A s druge strane, o Nietzscheu nisam nikad napisao, o Zaratustri nisam napisao nikad niti jednu riječ i bojim se da mogu očekivati da će tako i ostati. Toliki je respekt spram te knjige koju već dugo pokušavam dešifrirati, ostajem nezadovoljan i ne znam hoću li iz tog nezadovoljstva izaći. Jedan od razloga, usput rečeno, zašto je ova knjiga uvod u Nietzscheovu misao, a ne recimo prikaz Nietzscheove misli itd. itd. Damjana Barbarića znam još sa studija. Mi smo zajedno studirali filozofiju. Prijateljstvo je počelo knjigom Vježbe u filozofiji, njegovom prvom knjigom, koja je objavljena 78. godine i u kojoj je bilo riječi o filozofima koji tada nisu bili u produkciji filozofijskoj razmatrani na taj način. To su bili primjerice Aristotel, Descartes, Leibniz, dakle ključna imena povijesti filozofije, u kojima je Damir, tada još 20 i nešto godišnjak, počeo pisati i filozofirati. Za njega je karakteristično i to da je potpuno odan filozofiji, da, za razliku od mene koji sam se bavio svakojakim stvarima u životu, on je zaista uvijek bio samo i isključivo filozof i to je najveća strast njegova. Ta je strast silno jaka, ali uvijek nekako tiha i skromna i samozatajna. Nije nametljiva, nije neka strast koja bi se razvikanom, koja bi bila razvikana i koja bi sama vikala i tako dalje, nego je zaista jedno tiho, strpljivo mišljenje koje se decenijama već razvija i donosi zaista vrlo zanimljive rezultate koje možemo vidjeti u njegovim knjigama, tekstovima i slušati na simpozijima. Velim, vrlo je predan filozofiji i vrlo je strog u filozofiji. Ne daj Bože da
netko ne zadovolji kriterije koje je on postavio u radu zajedničkome, isto tako ne dozvoljava da se bježi od posla. 30. godina, spomenuo sam, objavili ste, priredili ste zbornik ovdje u Zagrebu, radova Nietzscheu, i tada ste konstatirali, da citiram, kako u Hrvatskoj ozbiljan rad na proučavanju, razumijevanju i tumačenju cjeline Nietzscheova filozofijskog dijela u bitnome te predstoji. Pa me dakle zanima zbog čega smatrate da kod nas još uvijek nema filozofijski dovoljno studioznog bavljenja Nietzscheom, i prema vašem sudu, s obzirom da ste dosta aktivni na europskim univerzitetima i institutima, kako je zapravo tamo situacija sa istraživanjem Nietzschea ili onom što bi se možda u toj tradiciji nazivalo Nietzsche Forschung? To je bio zbornik koji je sabirao radove jednog simpozija o Nietzscheu koji sam ja organizirao u Odjelu za filozofiju Matice Hrvatske, gdje smo pokušali nakon dugog vremena, ja ne znam da li u međuvremenu još jedan takav pokušaj uopće i uslijedio, vidjeti kako stojimo sa Nietzscheom, naš odnos u Hrvatskoj spram Nietzschea, odnos spram Nietzschea naših prethodnika, krupnih figura hrvatske povijesti, gdje smo htjeli malo skicirati moguće perspektive tog istraživanja. Facit je bio ovaj koji ste vi citirali. Ja sam morao reći naprosto, istraživanje Nietzschea je u Hrvatskoj krajnje deficijentno. To je bilo međutim prije 10-15 godina. U međuvremenu nešto se bitno promijenilo. Naime, upravo zapanjujuće kako je u kratkom vremenu, u razdoblju od 5-6 godina, prevedeno gotovo sve od Nietzscheovog za života objavljenog dijela na hrvatski jezik. Može se reći da je u 5 godina napravljeno na tom planu otprilike 3 puta ili 4 puta više nego u cijelom razdoblju 100 godina prije toga. Kako tumačite taj pomak? Pa ja mislim da je dijelom je bio iniciran i tim skupom. Nije nužno i nije uvijek potrebno spominjati konkretna imena, ali dobrim dijelom na moj poticaj nekolicina ljudi si je to stavila u zadaću da kroz nekoliko godina sustavno prevodi Nietzscheova dijela. Naprimjer, kolega Davor Ljubimir, filozof koji živi i djeluje u Beogradu, je zadužio sve nas prijevodima 4 velika značajna Nietzscheova dijela na hrvatski jezik u razdoblju od 3 godine. Kod izdavača Dimitrija Savića su oni izašli, kod drugih izdavača neki drugi. Nažalost, javna recepcija činjenice tih prijevoda je gotovo sasvim izostala, i to je jedna dodatna žalosna priča o kojoj u ovom času možda ne bih htio govoriti, ali o njoj će se morat progovoriti. Sa istraživanjem, naime, stoji još uvijek slabo, i tu se ne možemo pohvaliti da smo učinili korak. Sa istraživanjem Nietzschea u Hrvatskoj odavno, nažalost, stoji slabo. Ja sam prije 10 godina uz potporu Hrvatskog ministarstva za znanost i istraživanje vodio jedan 4-godišnji projekt koji je za svoju temu imao istraživanje recepcije Nietzschea u Hrvatskoj negdje od njegove smrti nadalje. Ne bih htio sad jako dramatizirati, ali nakon 4 godine istraživanja nisam se mogao odvažiti da rezultate tog istraživanja doista onako objavim kao što bi zavrjeđivali, jer mi se činilo da bi bili veliki udarac u našu filozofsku i kulturnu samosvijest. O Nietzscheu se govorilo svega i svačega, svi su ga spominjali, svi su se o njega htjeli okrznuti, ali ozbiljno, barem donekle cjelovito i temeljito provedeno istraživanje nismo imali.
mnogo iskrivljenja, mnogo grotesknih predrasuda iz niza razloga koje neću sad ulaziti. Ja ne znam je li i jedan krupni mislilac u recepciji u Hrvatskoj bio toliko zlorabljen i sistematski iskrivljavan kao Nietzsche. Prvi pokušaj ozbiljnog, do kraja ozbiljnog prema svim standardima povijesno-filozofijskog istraživanja, provedeni pokušaj bavljenja Nietzscheom, zahvaljujemo Danku Grliću. Uz tu golemu zaslugu, naravno, mora se spomenuti to da je i njegov horizont i njegov kut gledanja, da tako kažem, bio djelomice jednostrano ograničen, prvenstveno njegovim marksističkim ishodištem. Grlić je s puno prava i s puno emfaze naglasio stvaralački, umjetnički, dionizijski, buntovni, da tako kažem, moment i aspekt Nietzscheovog filozofiranja, ali malo dublji slojevi Nietzscheove filozofije koje možemo sad uvjetno okrstiti epistemologijskim ili ontologijskim su ostali prilično prikraćeni. Naime, istraživanje Nietzschea je još uvijek u strahovitom usponu. Ja mislim da se može mirno reći da je uz Heideggera Nietzsche planetarno gledano najistraživaniji filozof, ne samo noviji, nego uopće. Naprimjer, u SAD-u, u Sjedinjenim Američkim Državama je renesansa istraživanja Nietzschea u zadnjih 20 godina više nego evidentna. U Južnoj Americi još i više od toga. Nietzsche je tamo, da tako kažem, ime broj jedan posljednjih 10 godina. U Japanu začudo manje, iako bi čovjek s obzirom na njihovu jaku fascinaciju Heideggerom, koji je Nietzschea neprekidno uvodio u dijalog sa svojom mišlju, manje. U Kini još uvijek znatno manje nego recimo tradicionalno Kant i u novije vrijeme Fichte. U Rusiji vrlo sporadično, pojedinačno, rasuto, slično kao i kod nas. I u ovim nama bližim susjednim zemljama isto tako još uvijek pretežno orijentirano na nekolicinu značajnih istraživača i interpreta koji međutim nisu uspjeli, da tako kažem, mobilizirati jedan širi krug istraživača. Posljednje što bi s tim u vezi rekao, na primjer, u Europi apsolutno prvenstvo u istraživanju Nietzschea i intenzitetu imaju Italija, Francuska i još uvijek Njemačka. Međutim, je posljednjih 10 godina istraživanja Nietzschea pretežno usmjereno na nešto što bi se moglo nazvati filologijom Nietzschea. Ako se uopće može sistematski ući u Nietzscheovu filozofiju, a da to ne bude posvemašnja simplifikacija, onda je prikladan uvod svođenje njegove filozofije na tri temeljna nauka, tri osnovne misli. To su misao o vječnom vraćanju, volji za moć i ljubavi spram usuda, amor fati. Pri tome je nauk o vječnom vraćanju jednakog, kojeg primjerice njemački filozof Karl Löwit smatra ključnim za razumijevanje Nietzscheove filozofije uopće, od fundamentalna značaja, zbog Nietzscheova raskida s pojmom substancije, jer on počiva na pretpostavkama o beskonačnosti svemira i konačnosti sile, pri čemu se odlučujuća uloga pripisuje vremenu. Naime, u vječnom kruženju vremena u kojem je sve buduće već bilo i sve prošlo će još doći, sve poznato i uobičajeno postaje sablasnim i čini se kao da tone u bezdan potpune nerazlikovanosti. Filozofska radikalnost tog stava najjasnije je sadržana u njegovoj tezi da je vječno ponovno vraćanje zapravo najekstremnija forma nihilizma. Ništa, ono besmisleno je vječno. Kako iz kojeg horizonta uopće ući u Nietzscheovu misao? Kako da hvatiti svu tu puninu njegovih filozofiranja? Napose imajući na umu te brojne promašaje unutar zadnjih stotinu godina, razna promašena biografijsko-ideologijska, a sa druge strane historijsko-literarna
tumačenja. Dakle, može li, evo konkretno, može li jedna od najutjecajnijih, neki bi rekli možda najutjecajnija, upravo na Heideggerova interpretacija prema kojoj se njegova filozofija zapravo svodi na neku konačnu vrstu metafizike i bit će se svodi na volju za moć i vječno vraćanje jednakog. Da li se ta, uvjetno rečeno, inauguralna interpretacija, da li ona dospijeva doći do same srži njegove filozofije? Da li se tu slažete sa Heideggerom? Pa prije svega što se tiče ovoga dijela recepcije, interpretacije koje ste, ja mislim, opravdano nazvali u osnovi promašenom biografijsko-ideologijska. O tome bi se dalo napisati i to debele knjige, a mnoge su debele knjige i napisane, i to od vrlo relevantnih poznavalaca Nietzschea. Pretposljednji predsjednik, recimo, Heideggerova društva je jedan od vrsnih poznavalaca, istraživača Nietzschea, isto tako Manfred Riedel, koji je napisao jednu vrlo utemeljenu, opsežnu knjigu o, da tako kažem, sustavnoj falsifikaciji Nietzschea, prvenstveno u Njemačkoj, a onda i u gotovo cjelokupnoj Europi, koja je ozbiljno bavljenje Nietzschea učinila gotovo nemogućim u razdoblju od barem 40 godina. Usput rečeno i kod nas. Ali možda je vrijeme takvih opasnosti, potpunih iskrivljenja i nedoraslih, skraćenih tumačenja iza nas i možda se ne moramo više toliko time baviti nego pokušati, doduše, uvijek iznova upućivati na mogućnosti takvih potpunih promašaja, ali baviti se prvenstveno, da tako kažem, pozitivnim, konstruktivnim radom. Teško je reći kako dospjeti u središte Nietzscheove misli, pa iz nje onda, što je uvijek hermeneutički imperativ u svakom bavljenju jednim pojedinačnim misliocem, razotkriti, dokučiti središnju, da tako kažem, točku cjelokupnog horizonta iz kojega i u kojem misli, pa onda iz nje osvjetljavati bitne momente, pa onda manje bitne. U slučaju Nietzscheovom je to možda i teže nego kod mnogih drugih mislilaca i nije čudno da se toliko luta oko toga. Nietzsche općenito ima tu sudbinu da je za dugo vremena, nakon što je bio ideologijski falsificiran i prešućivan, nakon toga bio recipiran prvenstveno u krugovima izvan školske, akademske, sveučilišne, filozofske misli. I utoliko nije ni neobično da su mnogi vrijedni i, da tako kažem, i filozofski i umjetnički potentni duhovi ipak se zadržavali na jednom pojedinom aspektu ili jednoj pojedinoj temi, a nisu pokušavali prodreti do cjeline i do središta njegove misli. Ja sa svoje strane, put do sredine Nietzscheove filozofije nije jedan. I odluka o tome koji put čovjek odabere, naravno, ovisi i o njemu samome, o njegovoj vlastitoj filozofijskoj povijesti, o temeljnoj filozofijskoj orijentaciji itd. itd. Ja sam odabrao jedan koji me doveo do toga da temeljnu Nietzscheovu misao nađem u nečemu što se može jednostavno izreći, ali što kad se pokušava konzekventno promisliti, dovodi do dalekosežnih komplikacija, nekad se čini gotovo labirinta. Naime, vjerujem da je ono iz čega cjelina Nietzscheovog filozofiranja u krajnjoj liniji proizlazi jednostavna misao da uopće nema onoga jest. Da nema ni bitka, ni bića, da nema supstancije, da nema ni kretanja kao kretanja koje je uvijek kretanje nečega od nekuda nekamo, da u tom smislu nema niti vremena kao sukcesije u kojoj se neko biće ili neka supstanca ponovo javlja
i nastavlja trajati, da nema čak niti prostora da ne idem dalje. Na tom putu misao se nužno zajedno sa Nietzscheom zatiče u susretu sa nečim što se na svaki način pogledano sa bilo koje strane za dugo vremena čovjeku mora učiniti kao golo ništa. Tu je ključ, tu je najdublji izvor Nietzscheovog filozofiranja. Cijela demoničnost njegovog mišljenja izvire iz toga i počiva na tome da je on to što se uvijek iznova čini samo nečim potpuno onostrano ničim, samim ništa, da je on višestruko iskusio da to takozvano ništa čovjeku, unatoč tome što se ne da ni misliti, ni izreći, ni zamisliti, da je upravo to čovjeku najdublje prisutno i možda najsnažnije prisutno negdje u njegovoj skrivenoj dubini, u oblasti, u području onoga što inače poznamo pod imenima afekta, emocije, poriva, nagona. Odatle ovaj naglasak na takozvanim mračnim aspektima i ljudske duševnosti, a i cjeline svjetskog bivanja, koje kod Nietzschea međutim ne vode, kao što se to često u nemogućnosti da ga se misaono do kraja prati, drži i smatra, koje Nietzschea ne vode u bilo koju formu pukog iracionalizma, nego mu čak omogućuju da u sklopu svog općeg temeljnog programa prevrednovanja svih vrijednosti, upravo ono što odavno poznajemo pod imenom racio, naime recimo tako um ili duh, prepozna kao još uvijek vodeće sile ljudskog života, ali iz temelja preinačeno shvaćene. Um recimo kao stvaralački ili poetički, pjesnički um, duh kao sam život koji u sama sebe zasjeca i savladavajući u beskonačnoj boli vlastitu moguću uništivost uspijeva trajati. Tu Nietzsche dolazi i nesvjesno i ne znajući u veliku blizinu spram Hegela koja mu je ostala skrivena. Dakle, tu mi se čini da je ključno mjesto, da je ključna točka, da je ono iz čega se cjelina Nietzscheove filozofije može korak po korak, da tako kažem, uvjetno rečeno, nije mi drag izraz, rekonstruirati, a da se možda ne treba, i ja sam to uvijek izbjegavao i studentima i kolegama pokušavao kao svoju sugestiju priopćiti, da se možda ne treba odmah, u navodnicima rečeno, zakačiti za velike štrapacirane teme poput nadčovjeka, poput vječnog vraćanja jednakog, da su to formule za misaone konstelacije koje jesu presudne i bitne za Nietzscheovu filozofiju, ali koje se ne daju, da tako kažem, u punom svom domašaju shvatiti i pojmiti ako se nije prošlo kroz ovu temeljnu misao i ono što iz nje neposredno slijedi. 20. stoljeće kao epoha nihilizma u velikoj mjeri istovremeno i počinje i završava s Nietzscheom. Nepriopćivost njegove filozofije koja otvara bezdan noći poticala je mnoge suvremene filozofe na pokušaj dijaloga s njegovim mišljenjem, no ono se odvijalo u nekoliko oprečnih faza. Nakon prvotne političko-ideološke instrumentalizacije i rane recepcije koja je uglavnom bila literarna, kulturno-kritička ili ideološko-historijska, tek od Heideggera istraživanje Nietzschea dobiva poseban status i filozofsku nadogradnju. Preciznije rečeno, tek s Heideggerovim raspravljanjem ili razračunavanjem, njegovim ontološko-povijesnim pogledom u Nietzscheovu filozofiju i uvažavanjem šire konteksta europske metafizike, dogodio se značajan pomak pri suvremenim tumačenjima Nietzschea.
U tekstovima koji su naknadno objavljeni početkom 60. godina, razvidno je da je za Heideggera Nietzsche metafizički filozof par excellence, što više posljednji mislilac iz povijesti metafizike, koja s njegovim mišljenjem dolazi do svojega dovršenja. A Heideggerova uloga je u tome što je jasno artikulirao kako su upravo s Nietzscheovom filozofijom iscrpljene bitne mogućnosti metafizike. Ona je sada postala drugo ime za nihilizam. Razni brojni autori, a čini mi se da ste vi tome skloni, smatraju da je njegovo mišljenje ponajprije klasično i ništa manje sistematsko i da pri analizi Nietzschea i Nietzscheove filozofije treba postupati onako kao kada se analiziraju Aristotelove knjige. Dakle, da unatoč tom, ajmo reći, aforističkom utegu, njegova misla je doista klasično strukturirana. Pa me zanima, po vašem sudu, čemu se konkretno sastoji ta klasičnost, naravno u to nesretno doba postmoderne, kad je Nietzsche kod brojnih autora, navodim nasumice Baudrillarda, Deleuzea, Derridu, Sloterdijka, dakle brojne Lyotarda, brojne autore koje pripadaju takozvane postmoderne filozofiji i koji osvajaju Nietzschea kao postmodernog filozofa, često odnemarajući taj klasični dio. Što biste vi, dakle, detektirali kao najvredniji klasični dio kod Nietzschea? Mislim da je pitanje i metodički dobro došlo i važno. I doista je tako da je sam Nietzsche ne samo svojom aforističkom formom, nego i direktnim iskazima, izjavama, sistem i sistemsko mišljenje u filozofiji proglašavao svojim najvećim neprijateljem. Ima vrlo, vrlo dojmljivih izraza i atraktivnih, ja ih sad neću citirati. S druge strane, meni se čini jednako važno, ako ne i važnije, da je Nietzsche unatoč svemu tome ostao misliti pod nalogom koji prati filozofiju negdje od samog njenog početka. Naime, pod nalogom da se misleći stalno misli cjelina svega. Nietzscheova je misao, kao i misao svakog velikog filozofa, čak i u najsitnijem detalju kad ga promišlja i razrađuje, u svakom tematskom sklopu neprekidno viđena, mišljena i promišljena u odnosu spram cjeline svega. Uostalom, Nietzsche je do posljednjih dana svojeg, recimo tako, prisebnog života se borio gigantskoj jednoj borbi oko toga da konačno svoje sustavno filozofijsko djelo uobliči. Ono što imamo pod naslovom Volja za moć, velikim je dijelom, najvećim dijelom falsifikat koji je njegova sestra složila zato da bi bio, da tako kažem, privlačniji i podatniji van filozofskim ciljevima tadašnjih moćnika u Njemačkoj. Nietzsche nije dospio dalje do toga da skicira moguće naslove i moguće razdiobe, moguće raščlanjenje tog velikog sistematskog dijela, ali ga je doživljavao, vidio i znao kao krunu cjelokupnog svog rada. Nije ga, nažalost, uspio. Prema tome, tu će možda biti prilika da u par riječi odgovorim i na ono što u prošlom odgovoru sam mimo išao, ne toliko namjerno, pazeći na vrijeme prvenstveno, ali što mi se čini važnim da se ipak eksplicite kaže, naime, kvalifikacija Heideggerove interpretacije Nietzschea. Prije toga bih rekao da doista imam svojevrsnu skepsu spram postmodernog tumačenja Nietzschea. Nietzsche je svakako, kao što je rodonačelnik gotovo svih pravaca mišljenja u novijoj filozofiji, tako se osobito vehementno, a nekad i s pravom,
misao takozvane postmoderne na njega poziva i doista ga rabi, evidentno. Postmoderno je međutim jedan difuzni pokret koji već sam sebi počinje dosađivati pa bježi od samog sebe u postmodernu ili predpostmodernu, ja to više ne. Međutim, decentralizacija subjekta na tragu neostrukturalizma posredovana s malo Lacana u Francuskoj ili jedno vrijeme čuveno takozvano slabo mišljenje Pensiero Debole u Italiji kod Rovatija i Vatima, svi se oslanjaju na Nietzschea, svi su oduševljeni Nietzscheom, ali de facto malo pravoga Nietzschea tamo možemo naći. Nietzsche je po mom sudu doista u najdubljim domošajima svoje misli bio puno bliži jednome Leibnizu ili Spinozi ili Platonu nego što se to inače zna i hoće znati. I tu je sad mjesto gdje je Heideggerova interpretacija Nietzschea od temeljnog, fundamentalnog značenja. Odmah ću reći, mislim da ste i sami to dali naslutiti, ključna formula u kojoj Heidegger sabire svoju monumentalnu u dva velika sveska objavljenu interpretaciju Nietzschea, formula ili schema koja naprosto kaže volja za moć je bitka bića, a vječno vraćanje jednako je egzistencija te biti, odnosno i tako dalje. Ona je isforsirana, jednostrana i u krajnjoj liniji pogrešna. I dovela je samoga Heideggera do toga da mu je otupila oštricu niza njegovih inače briljantnih uvida u pojedinačne aspekte i teme Nietzscheove filozofije. To je u međuvremenu i u istraživanju manje više već usuglašeno. Što međutim nikako ne znači da je ta interpretacija passé ili da ne bi imala pravo stajati na pijedestalu jedne od nekoliko najuspješnijih interpretacija. U tom golemom dijelu, nizu predavanja koje je onda složeno u dijelo, Heidegger je naime učinio nešto što, barem ja mislim, da je obveza svakog istraživača i tumača, interpreta Nietzschea. Od početka do kraja je u svakom konkretnom pitanju reflektirao na cjelinu Nietzscheova dijela, broj jedan, i broj dva, u svakom pojedinom ključnom problemu i pitanju je Nietzscheov stav implicite ili eksplicite stavljao u odnos spram prethodnih, klasičnih, krupnih, nezaobilaznih likova filozofije kao što je, na primjer, Leibniz ili Kant ili Platon. U tom pogledu ostajemo obvezani, ja mislim, Heideggerom i onim njegovim učenicima koji su dali goleme bitne doprinose kao što je Folkman Schluck ili Eugen Fink, čija je knjiga jedina u Hrvatskoj prevedena iz cijelog tog. Nažalost, Heideggerova golema monografija o Nietzscheu nije do dana današnjega i to je možda jedan od, ne odlučni, ali jedan od razloga zašto nam je razina interpretacija Nietzschea u Hrvatskoj nešto malo možda ne baš najzavidnija. Kratko potpitanje, s obzirom da se približavamo kraju emisije, s obzirom da je Heidegger imao puno bolju recepciju na ovim prostorima od Nietzschea i već pola stoljeća, možemo reći, govori se o Heideggeru na ovaj ili onaj način. Mislite li da je koji slučajem ta dva sveska njegova o Nietzschea da su bili ranije percipirani ili ranije prevedeni, da bi imalo utjecaja i ta recepciju Nietzschea kod nas? Samo da spomenem, ne znam koliko to istinito ili apokrifno, Heidegger izjavio u više navrata: Nietzsche me uništio. Da, sad to je jedna izreka Hansa Georga Gadamera koja se ne da provjeriti
Ja sam imao čast i zadovoljstvo iz njegovih usta je čuti prije 15 godina u Pragu, ali tada je dao do znanja da je malo sam dotjerao izjavu. Dakle, teško je reći, Heidegger je cijelog života ostao vezan i nakon ovih krupnih predavanja, do kraja života je povremeno se izjašnjavao i u korespondenciji i mijenjao je stavove spram Nietzschea. Dakle, ovo što je zadnja riječ velike monografije nije zapravo u krajnjoj liniji zadnja riječ Heideggerovog stava. To su sve teme koje još uvijek se istražuju i nisu do kraja istražene. U svakom slučaju, Heideggerova borba s Nietzscheom je bila borba za etabliranje, za krajnje domišljanje i za mjerodavnu formulaciju svojeg vlastitog filozofijskog temeljnog stava. I utoliko je donekle morao biti, da tako kažem, metodički nužno nepravedan spram najviših dostignuća Nietzscheove filozofije. Ono što bi se moglo nazvati pozitivnim kod Nietzschea, a to nije više kritika metafizike, koju je sam Nietzsche označio negativnim dijelom svoje filozofije. Ono što bi se moglo nazvati pozitivnim u Nietzscheovoj filozofiji, što prvenstveno predleži u dijelu, tako je govorio Zaratustra, to je Heidegger sam iz metodičkih razloga morao prikratiti da bi uspio razviti svoj vlastiti stav i odnos. Mislim da imate potpuno pravo. Da je ta knjiga bila prevedena, ona bi morala djelovati, ali nije riječ, naime, nažalost, ima mnogo takvih knjiga. Mi stojimo općenito sa ozbiljnom povješću filozofije relativno slabo. Primjer Fichte. Sve što se dogodilo u istraživanju Fichtea zadnjih 20 godina, to je, ajde recimo tako, golema revolucija u razumijevanju i shvaćanju preko otkrića i istraživanja kasnih njegovih predavanja i tako dalje, baš nikakav refleks. Mi stojimo na planu Fichtea negdje u receptivnoj situaciji kakva je vladala prije 40 godina. Nije jedini slučaj. Moramo biti toga svjesni, ne moramo se dati obeshrabriti, ali ne smijemo sebi niti zatvarati oči pred realnom situacijom u kojoj jesmo, jer jedino to može pomoći da je koliko toliko, koliko je u okvirima naših mogućnosti prevladamo. Profesor Barbarić, hvala lijepa na razgovoru i na gostovanju emisiji. Ja zahvaljujem vama. Moj omiljeni filozof je Martin Heidegger, prije svega zbog njegove knjige Bitak i vrijeme. Prvo mi je ono što mi je bilo novo za mene i veliko otkriće, to da je on napisao u toj knjizi da je svrha bitka vrijeme, i to je nešto što je zadivljujuće, kak je jednostavno zapravo, a vrlo sažeto i vrlo točno. Ono što sam ja kao laik utvrdio, još mi se jako svidjelo da je ustanovio razlike između bitka i tu bitka. Znači da je tu bitak koji je svjestan samog sebe, to bi primjerice bili mi. I isto tako mi je bilo zanimljivo kad sam pročitao da unutra da je rekao da je tu bitak zapravo uvijek nekako raspoložen. I da to raspoloženje proizlazi iz činjenice da mi nismo, ne znamo razlog svog postojanja, uvijek nas nešto kopka. Ali u tome on nalazi razlog našeg raspoloženja. To je ono nešto u nama što stalno tinja. Mislim, knjiga mi je bila dosta teška za čitanje, ali sam uspio neke stvari pronaći. Primjerice, razlog smrti je to da je smrt nešto što stvarno pripada nama osobno. Sve drugo možemo delegirati na druge osobe, a smrt je baš samo naša. I smrt je jedan od razloga zbog čega se mi osjećamo tu bitak. Mi postajemo svjesni sebe zato što je zbog smrti. Znači, nekako pojasnio mi je taj misterij smrti. Bibliografija Damira Barbarića više je nego zadivljujuća, kako opsegom, tako i kvalitetom radova, pa na ovome mjestu možemo tek natuknuti nekoliko riječi o nekim njegovim djelima. Politika Platonovih zakona, uvod u studiju Platona, inspirativna je knjiga nastala na temelju Barbarićevog doktorata. U knjizi S puta mišljenja Barbarić se bavi nekim od središnjih tema velikana poput Platona, Schellinga, Cassirera, Heideggera, Heraklita, Descartesa i drugih.
U intermecu svjetova zbirka je 20 radova od onoga o Vanji Sutliću, prema kojemu je zbirka i dobila ime, preko radova o povijesnom značenju mitova do onih koji propituju bit i smisao umjetnosti. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju Filozofiji simpozijum. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.